konstruktivnijim prijedlogom i prihvati ono jedan onaj dio između onog što smo mi tražili i onog što je vlada nudila, pa da se neko, na nekoj sredini nađemo. Mi očekujemo naravno da će to biti ono bliže našim zahtjevima i od toga nećemo vjerojatno niti odustati jer takve su i odluke već naših tijela, a ukoliko će vlada dati konkretnu prijedlog danas, mi ćemo onda dati to na svoje tijela i prihvatiti. Danas bi mogli i završiti sa pregovorima ukoliko bude to onako kako smo i očekivali da vlada prihvati zahtjeve koji su stvarno realni u odnosu na poskupljenje koje se događa u Republici. Samo da se podsjetimo, znači razgovaramo 3 mjeseca ove godine i razgovaramo o sljedećoj godini i zadnji put ste iznijeli, znači i vi i vlada svoje prijedloge o tome kolika bi trebala biti povećanja osnovice. Mi smo iznijeli svoje prijedloge, vlada je dala svoj prijedlog. Ti prijedlozi koje smo iznijeli, jedna i druga strana, očekujemo da idu od 1.10. i da se naravno nastavlja i sa sljedećom godinom, pregovori da od 1.1. sljedeće godine ide dodatno povećanje, a koje ćemo dogovoriti isto na ovim pregovorima sami.